Nalazimo se u prostoru buduće kuhinje, kao što vidite u novogradnji. Klijentima je važno da imaju dovoljno mjesta za skladištenje, dovoljno radne površine i da sve bude pročišćeno i jednostavno. Naravno, u obzir moramo uzeti i veliku staklenu stijenu, kao i prolaz prema dnevnom boravku. U prostor od 17 kvadrata pravilnog oblika smjestit ćemo i blagovaonicu, tako da pri planiranju u obzir treba uzeti mogućnost prolaska, kao i nesmetanu komunikaciju sa svim jedinicama dnevnog prostora. S obzirom na prozore, vrata kao i staklenu stijenu, prostor ćemo maksimalno iskoristiti smjestimo li elemente na dva zida. Samo donje na zid na kojem se nalazi prozor, a visoke zatvorene na zid nasuprot stijene. Na taj način ostaće dovoljno mjesta za pozicioniranje otoka. Tako ćemo zadovoljiti zahtjev za skladišnim prostorom, ali i radnom površinom. Da bi kuhinja bila dugovječna, važno je odabrati kvalitetne materijale. Pročišćen i nenapadan izgled postići ćemo bijelim frontama, a odluka je pala na Fenix, dok ćemo toplinu unijeti furnirom hrasta, i to većim dijelom na spuštenom stropu. Radna ploča kao i površina otoka bit će obučene u laminam. Sav materijal je spreman i vrijeme je za montažu. Kada govorimo o Fenixu, važno je reći da je riječ o mat površini na kojoj ne ostaju otisci, a na kojoj se površinska oštećenja mogu termalno ispraviti, primjerice običnim glačalom. Radovi napreduju prema planu. Budući da imamo dovoljno mjesta, možemo izostaviti viseće elemente na jednom zidu i tako ostaviti čist pogled iz dnevnog boravka. Pri uređenju je jako važno pozornost obratiti i na unutrašnjost elemenata. Hoćete li se odlučiti za izvlačne elemente, police ili duboke ladice, ne smije ovisiti o trendovima, nego isključivo o vašim potrebama. Na zidovima je postavljena mozaik keramika, koja će povezati nijanse korištene u kuhinji. Ovu kuhinju krase jednostavnost i umjerenost, a odabirom dekora i rasporedom elemenata postignut je čist izgled. Evo nas na finalu još jedne kuhinje. Ovo stvarno još nismo radili. Već vidim, da. Da, kao što vidiš, znači na strop smo stavili furnir i to zaista izgleda sjajno uživo. Tu sam ti sad pripremila samo slike da vidiš. I ovdje, to je ona kuhinja u stvari o kojoj sam ti pričala, da li da koristim pet mat ili Fenix. Na kraju smo se ipak odlučili za Fenix i za sada izgleda stvarno super i nadam se da će zaista biti tako odlično. Sigurno će biti. Znači, ajde kad smo kod tog pet mata i Fenixa, jedno i drugo su kvalitetni materijali, ali pet mat je isključivo za vertikalnu primjenu, nije toliko čvrst, nije toliko otporan. Vi ste ovdje izabrali Fenix, znači izbjegli ste sve rizike i sve i to će sigurno biti super, ne? Furnir kao jedan prirodni materijal, sad u kombinaciji sa Fenixom, sa ultramodernim materijalom, mislim da je onak stvarno jako luda kombinacija i pustiš furnir na stropu, nemam šta reći. I naravno laminam u konačnici. Kao vrh, kao šlag na jednu tortu, znači 3 najekskluzivnija materijala su ovdje korištena, stvarno, znači kuhinja, cijeli interijer je fantastičan. A s druge strane je jako jednostavna. Htjeli smo da je jednostavna i u stvari bezvremenska. Jednostavnih linija, tako je.